Poštovani prijatelji, nalazimo se u Dugome Dolu, u bivšoj vojarni JNA, gdje su u ovome trenutku počeli radovi na izgradnji kampa prihvatnog centra za migrante. Ovo je mjesto u samoj šumi, udaljeno nekoliko kilometara od glavne ceste, koje je potpuno zaraslo u drveće, u raslinje, gdje se nalaze stare zgrade JNA. Ideja samog prihvatnog centra je ta da se migranti koji ilegalno prelaze hrvatsku granicu zbrinu u tome kampu, da eventualno podnesu zahtjev za azil i da se dalje isporuče prema zemljama koje će ih primiti. Ovaj bi kamp trebao biti po izjavi ministra zatvoreni kamp, kao kamp u Ježevu. Međutim, pitanje je da li ćemo mi biti sretni sa tim kampom. Europska unija želi riješiti svoj problem. Najbolje, čim dalje od granica Belgije, od granica Brisela. Raditi hotspot kampove u zemljama članicama Europske unije, što danas imamo Lampedusu u Italiji, je vrlo, vrlo opterećujuće za lokalno stanovništvo. A samim time također nije ugodno ni za same migrante. Niko ne voli biti zatvoren i vjerovatno će ti mladi ljudi pokušati izbjeći u svakom pogledu da budu zatvoreni u ovome kampu i da tu čekaju svoju sudbinu, već će pokušati kao i do sada prijeći granicu Bosne i Hercegovine, prijeći Hrvatsku, Sloveniju, preko Austrije dalje doći za Njemačku ili neku drugu bogatu europsku zemlju. Mi u Bosni i Hercegovini imamo migrantske kampove koji nisu priznati. Za te kampove niko ne dobiva novac. Gospođa Merkel je sa Erdoganom dogovorila sporazum po kome Turska ima prihvat izbjeglica i ona je zbrinula u nekoliko kampova nekoliko miliona ljudi koji više ne mogu stihijski ulaziti u Europu, već ih vjerojatno puštaju u malim grupicama kontrolirano. Za tu uslugu koju radi Turska Europskoj uniji, Europska unija Turskoj plaća 5 do 6 milijardi eura godišnje. Ako bi stanovništvo Bihaća u kome se nalazi do 10.000 migranata i grad Bihać pristali da se u okolici Bihaća izgradi priznati službeni kamp i da se grad Bihać plati za to i također da se svakoj porodici u Bihaću da 200 do 300 eura, tada, mjesečno naravno, tada bi trpljenje tog stanovništva bilo daleko lakše i oni bi jednostavno lakše podnijeli taj pritisak za koji danas ne dobivaju ni centa. Europske zemlje koje žele prihvatiti političke migrante ili one koje trebaju radnu snagu, došli bi u Bihać po te migrante i oni bi ih odvezli u svoje zemlje i s time bi se spriječilo taj biznis i to ilegalno migriranje i dovelo bi se do reda. Iz ovoga ćemo vidjeti što će biti. Radovi su tek počeli, vjerojatno će trajati nekoliko mjeseci, možda i cijelu godinu. Kako će to dalje ići? Da li će ljudi bježati iz tih kampova? Da li će uopće htjeti u te kampove? To će sve vidjeti. Vrijeme će pokazati svoje. U ovom trenutku je teško bilo što predviditi. Međutim, također bi trebalo stanovništvo općine Krnjak obeštetiti za taj suživot koji će imati sa migrantima i dati im određeni mjesečni novac da lakše taj svoj suživot koji će tako i tako imati sprovedu. Ja vas lijepo pozdravljam odavde iz bivše vojarne, iz Dugog Dola. Doviđenja.